da nas ništa ne uznemirava tijekom sna. Čim je spavanje u pitanju, dajem 10. Lijep pozdrav! Informacije je lakše upamtiti kad nam ih netko ispriča na zanimljiv način. Kreirala sam koncept videa u kojem će članovi žirija ocjenjivati koje su informacije za njih nove i najkorisnije, odnosno koje zaslužuju dobiti najviše vremena. Kad oboje budu složni i daju 10, mi ćemo pustiti cijeli video naše kandidatkinje, dok ćemo je u ostalim slučajevima malo skratiti. S nama je Lana Anderson, ekodizajnerica interijera i savjetnica za održivo stanovanje. Organska eterična ulja, poput naranđe, limuna ili grejpa, su super stvari jer vam mogu instant podići raspoloženje i nekako unijeti vedar duh i lijepe misli u prostor i u vašu glavu. Kako ti stojiš s mirisima? Jako dobro. I dajem 10 i jel tako nešto bi svakako preporučil bilo kojem svojem klijentu koji me pita kako da poveća prodaju u prodajnom prostoru. Slažem se, mirisi su prirodni mirisi, uvijek dobro. Organski. Nadam se da ću dobiti 10 i za ovaj savjet. Ako želite postati produktivniji i uspješniji na poslu ili bilo gdje, u stvari ne mora biti samo na poslu, sjednite u prostor tako da vam je čvrsti zid iza leđa i da imate kontrolu nad cijelim prostorom, to jest na ulaznim vratima, i možete vidjeti ko vam ulazi, što se dešava ispred vas. To je recept za dobar uspjeh i za dobar osjećaj dok se radi i boravi u prostoru. To je jako korisno, ne znam da li uvijek izvedivo. To je jako korisno, znam za to prije i znam da to još vučemo iz doba pećine gdje smo morali imati zid da vidimo od kuda dolazi opasnost. I da, ja bih dao takav savjet. Ja ću dati 10. Ja ću isto dati 10. Mislim da je dobro da se pobrinemo za tako nešto. Nadam se da ovo još niste čuli. Buka. Ako je previše buke u prostoru, prvo što možete isključiti nepotrebne uređaje koji su u blizini vašeg mjesta ili sofe. Možete dodatno izolirati vaš dom, prozore možda nove ili možda nekakve sisteme na zidove staviti. Možete koristiti posebne slušalice za uši. Dobro mi je korisno, ali čini mi se pa da, jedno od ovoga što koristim jesu te da odem malo u meditaciju, da se malo resetiram, ali sve ovo drugo, ovaj put će biti 5. Ako gledate dugo ekran kompjutera, pogled na samo jednu zelenu biljku opustit će vaš očni mišić i donijeti osvježenje. Možete slijediti još jedno pravilo, a to je 20-26. 20, što znači 20 minuta rada na kompjuteru, 20 sekundi odmora i udaljiti se 6 metara od ekrana. Na taj način ćete jednostavno malo osloboditi taj stres i taj očni mišić koji pati i koji stalno gleda u ekran. Ne znam kaj bi oko ovog čini se pomalo neizvedivo. Da, mene sad samo zanima, jel možemo imati alternativu ovoj zelenoj biljci? Recimo, jel može biti neka zelena novčanica? Znaš, i to te malo opusti odmah. Kaj misliš na to? Ja sam ipak za biljke, pa onda ću dati 10, da ne prevlada tvoja novčanica. Ok. Mislim da zaslužuje šansu. 10. Evo od mene još jedan savjet. Prije svake gradnje ili useljenja u novi prostor ili ako selite ili ako, ne znam, iznajmljujete čak isto prostor neki, napravite si radiostezijsku izmjeru zračenja, podzemnog zračenja, zato što je dokazano da spavanje na čvorovima potencira možda neke bolesti koje već imate ili ako ste slabijeg imunog sustava, znači postoji mogućnost da se razbolite prije. Pa je poželjno da znate stvarno gdje vam je krevet, radna stolica ili kauč u boravku. Ja sam neki dan čula kako u jednoj zgradi žene umiru jer spavaju na čvorovima, tako da čisto 10 kazala. Ok, meni ima logiku. Ovo bi trebali čim prije svi početi primjenjivati. Voda koju pijemo je dosta siromašna i ima kalcija puno. Na slavine ili na glavni ventil od vode možete ugraditi pročišćivače
koji mijenjaju čak i strukturu vode i pročišćuju je od kamenca. Pa to mi se čini da je već dosta poznato. Da, te neke stvari oko vode za mene ne drže vodu. Ja ću metnut 5. Ja zato jer je poznat. Čini mi se poznato. Kod spavanja pazite da utičnice nisu blizu vaše glave i da ne spavate iznad, znači da vam dok spavate nije svjetlo točno u ravnini vašeg trupa ili srca. Jer postoji naznaka, tako kažu radiestezisti, da uvijek nešto zrači malo. Pa već ako provedemo nekih 6, 7, 8 sati spavajući, onda je dobro da nas ništa ne uznemirava tijekom sna. Ovo za utičnice nisam znala, odmah ću promijeniti, tako da za mene 10. U svakom slučaju za mene je spavanje jako važan segment i dajem, čim je spavanje u pitanju, dajem 10. Super, hvala. Pa kako je bilo? Pa zanimljivo. Ja moram priznati da su mi neki savjeti bili potpuno novi. Prvi put čujem, neki su bili poznati, ali svidjelo mi se da smo baš na ovoj temi bili žiri. Meni se jako svidjelo. Naime, ja volim čitati knjige i savjete izvlačiti iz knjiga. I ponekad je potrebno 20 dana da pročitaš knjigu, da dobiješ 5 ili 10 korisnih savjeta. Ovako sam dobio 10 minuta, 10 korisnih savjeta. Super stvar. Puno savjeta ste ocijenili sa 10, što znači da zaista su vam bili i korisni i vjerojatno u jednoj mjeri i inovativni, da ih niste imali priliku čuti. Što kažete na temu zdravo stanovanje, uređenje interijera? Je li to recimo tema koja je vama bliska, koja vas zanima? Pa nije mi bliska, ali me zanima u smislu uvijek je dobro čuti nešto korisno za zdravlje, za raspoloženje, za dobar feeling. I takva stvar uvijek može biti korisna. To što ja nisam na ti sa kompostiranjem ili sa nekakvim poznavanjem tehnika, to je nešto drugo. Ali da je korisno, svakako je. Meni je to jako blisko, dapače i sama sam koristila neke savjetnike prije i prostor je jako, jako važna komponenta u našem životu, tako da je meni bilo baš gušt čuti neke savjete koje nisam do sad čula. Kažemo da kad dođemo na neku prezentaciju, obično zapamtimo možda 2 ili 3 stvari i to ponesemo dalje u život. Pa koji ćete vi savjet ili 2 savjeta zapamtiti i evo, nadam se već sutradan primijeniti u svom domu ili u poslovnom prostoru? Ja definitivno ovaj savjet oko kompostiranja koje je praktično i nema mirisa i može se baš sva hrana bacati, to mi je moj favorit. Ivice, ti? Pa recimo definitivno u svom poslu savjet sa mirisima, koliko su važni za dobar osjećaj, donošenje odluka, ali isto tako mi je bilo izuzetno dobro čuti kako urediti dječju sobu sa djetetom koji ima problem. To do sada znači nisi znao? Ne na takav način. Apsolutno ne. Jako dobro, jako korisno. To je najjednostavnija stvar. Zatvori, nemoj police imati, zatvori ormar. Tak jednostavno, tak korisno, ali nevjerovatno dobro. Hvala vam što ste bili moji članovi žirija. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Lana, čestitam. Znači, dobila si fantastične ocjene i odradila si lavovski posao. Jel si imala tremu? Jel bilo onako nezgodan taj osjećaj? Znaš da govoriš stručne stvari, znaš da si tu doma, ali istovremeno te 2 ljudi ocjenjuje. Pa je. Bilo je malo trema, zato što ipak, kao prvo ljude ne znam koje su struke, ozbiljni su ljudi, daće mi nekako svoje mišljenje, ne vjerujem da će biti previše opet osobno, a opet će biti i osobno i ono što možda čuju, tako da nije mi baš bilo sve jedno.
Super mi je bio taj feeling gdje oni nisu znali kakvi ih savjeti očekuju, niti si ti znala tko će tebe ocjenjivati. Tako da znam da je to vjerojatno bio taj dodatan pritisak, ali s druge strane sjajno si se pripremila. Ono što se meni jako sviđalo, što su članovi žirija lijepo objasnili da kad si za neki savjet dobila 5, to je bilo zato što su oni zapravo sa time možda već prethodno bili upoznati, nešto su već primijenili, a 10 su bile uglavnom zato što si ih oduševila sa novim stvarima. Znači nešto što još uopće nisu ni isprobali. Pa super, drago mi je koliko sam uspjela rezimirati unazad. Dosta sam 10 dobila, nije loše. Uopće? Ne da nije loše, super je. Baš sam zadovoljna, da, mislim super. Drago mi je evo, da sam u stvari nekakve nove možda stvari rekla koje će drugi ljudi i primjenjivati i nešto će novo naučiti. To je poanta u stvari ovog cijelog emisije cijele. No, tebi ne treba biti ništa neobično što su oni oduševljeni. Ti u principu svojim radom oduševljavaš i svoje klijente, tako da oni su već navikli isto tako primati tvoje savjete i primjenjivati ih u svom prostoru. Ali reci mi, što se tiče ovih svih savjeta koje si sada s nama ovdje podijelila, što ti se čini da je najteži savjet? Koji savjet najteže recimo ljudi prihvaćaju i primjenjuju u konačnici? Savjeti koji iziskuju više truda i vremena, jer svi ljudi imaju sve manje vremena, manje istrpljenja i žele sve brzo, instant, naravno. Takav je svijet danas. Tako da možda ne mogu sad odvojiti, ali neke navike, zna se za navike da nam treba barem 40 dana da nešto ponavljamo, da bi nam to ušlo pod kosti, kako se kaže. To kompostiranje, ne znam, pa sad ne znam, trebala bi sad malo rezime napraviti, ali dosta toga što jednostavno ljude izbacuje iz njihovog tog komfora, zone ugode, jel? Pa sad nešto skroz novo trebaju naučiti, a u stvari trebaju i osvijestiti prvo šta se to dešava da bi počeli primjenjivati, da bi lako počeli primjenjivati to u životu. Lana, hvala ti puno što si bila moja današnja gošća. Hvala i tebi što si me pozvala. Imala sam priliku nešto reći što drugi ljudi mogu čuti i možda početi primjenjivati. Ja vjerujem da će jedan dio naših gledatelja već danas barem jedan tvoj savjet uvažiti i naravno veselim se vašim komentarima. Pišite nam na našim društvenim mrežama koji od Laninih savjeta vam se najviše svidio i koji ste uspjeli primijeniti u svome kućanstvu ili poslovnom prostoru. Ovo je bilo sve od današnje emisije 10. Veselim se vidjeti tko će nam se pridružiti u sljedećoj epizodi.